Dobro vam jutro, dobar dan, kako kome i dobrodošli na sajam poljoprivrede, obrtništva i gospodarstva Đakovo Expo Zlatne ruke. Počelo je skromno i samozatajno prije 7 godina uz jabučne dane kao izložba tradicijskih obrta i obrtnika, a danas je evo samostalan na novome mjestu, na sajmištu u Piškorevcima i po prvi put pravi pravcati agrarni sajam. Rekao bih slobodno sajam plodova zemlje, poljoprivredne mehanizacije, opreme i starih zanata, svega što su dale vješte ruke naših seljaka i majstora obrtnika uz neizostavni gospodarski predznak. Đakovo Expo Zlatne ruke, sajamske manifestacija prezentacijsko-edukativnog karaktera i služi upravo promicanju poljoprivrede, a na jednom mjestu spaja izlagače iz gotovo cijele Hrvatske. Njih 50 i više za ovo premijerno izdanje. Čast mi pozdraviti vas ovdje u Piškorevcima na sajmu Đakovo Expo Zlatne ruke, 7. po redu sajmu koji se po prvi puta održava ovdje u Piškorevcima na prostoru sajmišta. Ono što nas je vodilo, a to je činjenica da iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu, da ovdje je prostor na Piškorevačkom sajmištu, da on je iskorišten, da broj izlagača i sajmih onih koji prodaju istočne životinje i proizvode, da je on pada. Htjeli smo preokrenuti taj negativni trend i ovo je prvi korak u tome. Organizirali smo ovaj sajam po uzoru i slično kako je to organizirano i u drugim krajima na području Slavonije i Baranje, na području Republike Hrvatske, i želja nam je da ovdje prostor sajma da pređe u tradiciju. Ove godine imamo 54 izlagača i sa 54 izlagača možemo se pohvaliti da već sa tim razmjerima da Piškorevci i grad Đakovo da imaju respektabilan sajam, sajam kakav i dugogodišnji sajmovi nemaju prema broju izlagača. Nadam se da će kroz budućnost i kroz edukativne radionice koje se događaju ovdje na sajmu mnogi poljoprivrednici položiti i sve potrebne certifikate i ispite. Od polaganja ispita za trimere, za motorke, za travokosilice, za upravljanje pesticidima i svim ostalim stvarima koje pružamo ovdje na sajmu. Nadam se da će u budućnosti iz godine u godinu ovaj sajam rasti, da će ovo postati tradicionalni sajam koji će prema broju izlagača u budućnosti biti dominantan sajam, ne samo na području Đakovštine, Slavonije i Baranje, nego na području cijele Republike Hrvatske. Dragi organizatori, sve želim pozdraviti u ime našeg župana, doktora Šišljagića, cijele županije i svoje osobno ime. Ne samo vas pozdraviti, nego i zahvaliti na pozivu, da budemo dio jednog značajnog procesa koji mora biti kotačić razvoja poljoprivrede i gospodarstva našega kraja. Hvala. Evo, ja vas sve pozdravljam, posebno pozdravljam sve izlagače koji su se doista okupili u velikom broju. Evo, ovo je prvi put da ovaj 7. po redu Đakovo Expo, kojeg smo razdvojili od onih jabučnih dana u 10. mjesecu, i prvi put se održava ovdje u Piškorevcima sa željom da ovaj sajam i ovo mjesto postane tradicija i da ovaj sajam postane tradicionalan. Sve u namjeri da evo i ovim sajmom, kao što je rekao, ja se nadam, budući ministar poljoprivrede, gospodin Kraljičak, da evo ovim sajmom pokrenemo i obnovimo i đakovačko, ali isto tako i slavonsko i hrvatsko gospodarstvo. Ja vam želim puno uspjeha u daljem radu, želim da svi ovi proizvodi pređu i granice Hrvatske, da postanu europski proizvod i da evo na ovoj tradiciji, na obrtništvu, na poljoprivredi, na gospodarstvu oživimo i Đakovo i Slavoniju i Hrvatsku. Evo, u to ime proglašavam ovaj 7. Đakovo Expo otvoren. Još jednom hvala svima. Hvala.